53.586 navijača sinoć je gledalo utakmicu Njemačke i Švicarske. Ovom brojkom oboren je svjetski rekord po posjeti na jednoj rukometnoj utakmici. Večeras od 20 sati i 30 minuta Bosna i Hercegovina će pred 15.000 ljudi odmeriti snage sa Švedskom. Švedska je u ovom susretu veliki favorit, ali će igrači Irfana Smajlagića dati sve od sebe bez obzira na rezultat. Bitno je kako ćemo mi igrati, kao što sam rekao, da mi damo sve od sebe i da uđemo hladne glave, jer znamo šta su Švedi i da su oni jedni od favorita za medalju na ovom prvenstvu. Igramo protiv jednog od favorita ovog prvenstva. Možda je dobro što je prva utakmica protiv Švedske, da vidimo gdje smo trenutno u odnosu na njih. Idemo opušteno u tu utakmicu, pa nadam se što bolje rezultata. Damir Saltarić vjeruje kako je najveća prednost Bosne i Hercegovine to što mogu ući opušteno ovaj susret. Reprezentacija koja je pretendira na medalju i mislim da tu BiH realno nema nikakve šanse, a opet nekad se znalo desiti da nas iznenadi pa da bude nekakvi čuda. Evo, ja se nadam da će dobro odigrati, da će se igrači dobro prezentirati, da će napraviti jedan, hajmo reći, temelj da ove ostale dvije utakmice koje opet nisu lagane budu nekako imali, kako bi rekao, nekako pogonsko gorivo da ih dobro odigraju. Nakon utakmice protiv Švedske, BiH će igrati protiv Gruzije i Nizozemske, dok je Hrvatska u grupi sa Španjolskom, Austrijom i Rumunjskom. Derbi grupe B sutra igraju Španjolska i Hrvatska. Sportaši volimo ko papagaji ponavljati da ćemo ići iz utakmice u utakmicu. Da li nekakav taj minimalan cilj da prođemo u drugi krug, da odemo u Keln i da predstavimo hrvatske rukomet na pravi mogući način. Španjolska prva prepreka, možda i dobro da je to na početku. Ako pobjede, bit će super, kako bi rekao, kik da nastave ono u pravom ritmu. Ako izgube, opet ima vremena za nekakvu rekuperaciju. Dvoboj Španjolske i Hrvatske igra se sutra od 20 sati i 30 minuta. Susret će biti odigran pred punom SAP arenom u Mannheimu, koja prima 14.500 navijača.